Miljana nije više sposobna da rađa, Marija plače, pije lekove i krivi sebe za sve. Vanmaterična trudnoća je uništila. Miljana Kulić je u velikom problemu, ali ona ništa još uvijek ne zna zato što je i produkcija i Marija štede koliko god mogu da ne bi napravila haos u eliti. Ova trudnoća sa zolom je za nju najlepša stvar koja je mogla da joj se desi posle trudnoće s malim željkom. Zapravo je to za nju i veća sreća jer ju je stiglo kajanje posle silnih abortusa koje je godinama imala. Miljana ovo vidi kao poruku od Boga da ima još jednu priliku da rodi dete, a ne da ga ubije kao što je preradila u počinje izvor blizak Realitiju i porodici Kulić, pa nastavlja dalje. I... Marija je pričala s lekarom koji je pregledao Miksi i on joj je sve rekao bez ustezanja. Ona je van sebe otkako je pričala s lekarima koji rade na Miljaninom slučaju. Oni su gledali njene nalaze koji su mnogo loši. Posle svega što je prošla i što je uradila svom telu, male su šanse da će moći da dobije bebu više ikada. Ova van materična je kraj i nema dalje. Moja čerka je kažnjena posle svega što je uradila. Ja sam kriva jer sam je nagovarala na kiretaže i abortuse. Imala bi do sada troje dece. Ne znam šta da kažem, osim da je ovo kazna od Boga, jadikovala je Marija četiri kiretaže će je koštati mnogo. Ona nije smjela da pomisli da ostane trudna neko vrijeme. Van telesna je bila i očekivana posle toliko mučenja materice i celog organizma. Marija je na lekovima jer ne zna kako da joj saopšti, plaši se da će Miljana da digne ruku na sebi. Vidjeli ste da ona ga i sve nade da će ponovo biti sa Zolom ako s njim dobije dete. Čak je i on sad dao zeleno svetlo da se ta beba rodi i da nikako ne abortira ovo će za miljanu biti posljednja lađa koja tone u vezi sa zolom i Bebi koja bi ih spojila zauvijek neće biti dobro kada bude saznala kolike su šanse da ponovo rodi i završava izvor blizak kulićima